No, eto, da pitam sada da li je itko čuo za nacionalnu kontaktnu točku, možda bi se javila Marija koja je članica nacionalne kontaktne točke, ali nažalost još nismo vidjeli i upravo ovakve konferencije koje sada radimo i u budućnosti nadam se da će pokazati kako mi možemo pomoći kompanijama, ali i tijelima državne uprave da implementiraju standarde poslovanja. Dakle, Vlada Republike Hrvatske je pristupila smjernicama OECD-a za multinacionalno poduzeće odgovorno poslovno ponašanje od 2019. Tim smjernicama trenutno je pristupila 51 država i Europska unija je promatrač, znači ne obuhvaćaju samo države OECD-a, već i šire. Čisto da ne pomislite, joj, to je za multinacionalno poduzeće, ne odnosi se na mene. Smjernice se odnose, smjernice ne žele napraviti razliku između poduzeća koje posluju i prema vani i domaćih poduzeća, znači one pokušavaju staviti standarde za sva poduzeća i privatna i državna i mišovita vlasništvu. Naravno, uvažavajući činjenicu da mala i srednje poduzetništvo da imaju ipak drugačije mogućnosti da se prilagode standardima i smjernica i stavljajući različite teret u smislu dubinske analize prema većini poduzeća. Znači, smjernice su neobvezujuće prema poduzećima, ali one pokušavaju uspostaviti dobru praksu za sve. Smjernice su podijeljene u 11 područja, znači horizontalne su pokrivene. Koncepti i načela zapravo postavljaju određene definicije ili uvodu smjernice, opće politike zapravo predviđaju uspostavljanje dubinske analize kroz dobavne lance, identifikaciju rizika i adresiranje rizika, znači imamo objavljenje informacija, to je znači održivo nefinancijsko izvještavanje, s kojim se zapravo firme najviše i bave sada trenutno Hrvatskoj zbog EU zakonodavstva, imamo ljudska prava, imamo radne odnose, okoliš i sada sa izmjenom smjernica i prava životinja. Mito i druge oblike korupcije, zaštita prava potrošača, znači odgovoran razvoj znanosti, prijenosa tehnologije i od prošle godine umjetne inteligencije, tržišno natjecanje i plaćanje potrošača. Smjernice također predviđaju da bi poduzeće, što je Tomislav već i objašnjavao, trebala provoditi dubinsku analizu kroz svoje lance vrijednosti, da prepozna i spriječi ublažiti stvarne i potencijalne štetne učinke u okviru svojih poslovnih odnosa i da poduzmu mjere kako bi zapravo spriječili ili smanjili te štetne učinke, bilo direktno, bilo kroz svoje utjecaje zapravo prema poduzećima. Tomislav je pokazivao 5 koraka, u drugim smjernicama dubinske analize su dodali ovaj 6 koji zapravo se odnosi na otklanjanje ili suradnju na otklanjanju ako je prikladno. Znači to su koraci koji zapravo na neki način govore kako firme mogu pristupiti dubinskoj analizi i koje zapravo smjernice dubinske analize koje su dostupne vani zapravo pokušavaju raspisati kroz neke konkretne primjere. Što se tiče nacionalne kontaktne točke, znači smjernice OECD-a predviđaju 2 obveze iza države. To je da moraju promovirati odgovorno poslovno ponašanje u svojim politikama i da moraju uspostaviti nacionalnu kontaktnu točku kojoj, ako netko smatra da kompanije ne poštuju smjernice, se može podnijeti konkretan slučaj, tzv. Specific instance. I one nude onda mogućnost medijacije. Nacionalna kontaktna točka je u Hrvatskoj osnovana 2019. kada je Hrvatska pristupila smjernicama i ove godine smo proširili sastav. Sastav je trenutno dosta velik jer pokušavamo imati zastupljenost i tijela državne uprave i poslovne zajednice. To su naše moderatorice panela, su ovdje članice nacionalne kontaktne točke, znači i HUP i Hrvatski poslovni savjet za održivi razvoj i sindikata i nevladinih udruga. To na neki način reflektira kako zapravo OECD radi, koji uz predstavnike vlade ima i predstavnike poslovne zajednice u BIAF-u, predstavnike sindikata u UAP-u i predstavnike nevladinih organizacija u OECD Watchu, kada zapravo razvija sve ove alate u podršku poslovanja. Tajništvo čini znači Ministarstvo gospodarstva i Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. Znači, kao što sam rekla, jedna od zadaća nacionalne kontaktne točke je da
ako neko smatra da se krše smjernice, mogu se, iako one nisu obvezujuće za poduzeća, ali može se prijaviti nacionalnoj kontaktnoj točci da se smatra da postoji kršenje smjernica koja onda može ponuditi, to se zove good offices na engleskom, zapravo dobre usluge. Prijava se može raditi online ili na obrascu koji je dostupan na našoj web stranici, koji ću poslije doći. Kako to izgleda u praksi, znači početna procjena je, procedura je zapravo propisana također smjernicama, slična je medijacija, ali nije ista medijacija, zakon o medijaciji. Znači početna procjena je gdje se uopće gleda da li je nacionalna kontaktna točka nadležna i zaslužuje li prijava za ispitivanje. Ako da, onda se ide na pružanje dobrih usluga. To ne znači da se smatra da kompanija zapravo krši smjernice, već je više ideja da se zapravo kroz zajedničku komunikaciju između osobe koja smatra da postoje opasnost smjernice i kompanije nađe neko rješenje u duhu smjernica koje bi se mogli možda adresirati moguće štetni učinci. Ako smatra da ne zaslužuje pružanje dobrih usluga, odmah se ide na izvještavanje. Znači, smjernice predviđaju da svi ti slučajevi moraju biti javno objavljeni i na neki način zapravo, iako nacionalna kontaktna točka nema neku mogućnost sankcija ili prisile, znači obje stranke mogu odlučiti da li žele uopće sudjelovati u medijaciji, postoji takav negativni PR zapravo za firme, zato što se objavljuje javno, to prate i NGO-ovi i to se objavljuje u OECD-ovoj bazi slučajeva i zapravo je to jedina sankcija na neki način trenutno koja postoji za firme, iako OECD zapravo predviđa da bi se trebalo predvidjeti neka mogućnost nagrade za firme ako sudjeluju u ovakvim slučajevima, odnosno pokazuju dobru volju da se adresiraju mogući rizici. Konačno, provjera odnosno follow-up koja je dodana izmjenom smjernice prošle godine, nakon što se postigne dogovor, nacionalna kontaktna točka provjerava da li se stvarno dogovor izvršava u praksi, odnosno da li se nešto promijenilo u slučaju. Kako to izgleda u praksi, Hrvatska trenutno nije imala još nijednu prijavu. Sad ne znam da li svi posluju tu jako odgovorno, ali evo, s obzirom da smo svi imali priliku piti kavu i s obzirom da se kava već spominjala, jedan od slučajeva koji je bio pokrenut u Brazilu protiv 6 multinacionalnih kompanija u vezi kršenja koje zapravo otkupljuju kavu iz Brazila, a radi kršenja općih politika, ljudskih prava i zapošljavanja industrijskih odnosno. Radi se zapravo o povredama na jugu države u Minas, ispričavam se, portugalski nisam baš najbolje u istovaranju, gdje je bilo ustanovljeno da pojedine farme koriste slave labor i da je 820 radnika zapravo bilo nađeno u uvjetima koji zapravo odgovaraju modern slave labor. Brazilska nacionalna kontaktna točka je prihvatila slučaj za daljnje ispitivanje i predložila da se podijeli zapravo na 6 pojedinih slučajeva, zato što i sama optužba nije bila da se krši da postoji kršenje na isti način, moguće kršenje na isti način smjernica, već da su neki samo u poslovnim odnosima sa tim mogućim poslovnim odnosima sa tim farmama, a neki da zapravo te farme koriste u dobavljačkim lancima vrijednosti i sad vi prepoznajete vjerojatno imena Starbucksa, Jacobs, McDonald's i tako da. Ti slučajevi se još uvijek vode, bojim se da nacionalne kontaktne točke isto nisu biti jako brzo u rješavanju slučajeva, zapravo prosječno trajanje slučajeva ispred nacionalne kontaktne točke prema OECD-u je 900 dana. Ali se stavila, Brazilska nacionalna kontaktna točka je zapravo odbacila slučaj protiv Starbucksa i protiv Ilija, ali evo sad sam tu na Starbucksu, no ipak je dala određene preporuke, zato što nacionalne kontaktne točke kad smatraju da nema dokaza da postoji određeno kršenje, mogu dati neke preporuke kako